Pozdrav Borasi, ovo što ćete sad vidjeti je sramotno za Hrvatsku i nažalost jednostavno sram me što živim u ovoj državi. Pogledajte, nemam riječi. Znači u ovom trenutku vidimo kako Mandžukića sprječava engleski sudac da baci baklju, ali on se trudi i baca baklju van terena. Znači naši navijači to se ne može nazvati ni navijačima, to su jednostavno huligani kakvi ne postoje, ovo je preodvratno. Raketić dolazi, smiruje, ali nemoguće, jednostavno nije u redu to što rade i tu je naravno i Perišić koji je u jednom trenutku čak i pokušao kleknuti, ali pogledajte sada ovog vatrogasca tamo. Sad će odjeknuti, da, evo ga. Sad je bačen taj topovski udar koji je ozlijedio vatrogasca. Jel ovo ima samo kod nas? Jeste li vi normalni? Jesmo. Ovo je sramota za Hrvatsku, stvarno nemamo riječi za... Jednostavno nevjerojatno. Nevjerojatno. Katastrofa. Ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video. Šerajte dalje. Vidimo se. Bok.